Desetljetno prekomjerno gnojenje opteretilo je rodnost zemlje, kao i ekonomiju prirode. Tu su pojavu vrlo rano prepoznali osječki agronomi. Pri Županijskom odjelu za poljoprivredu stoga je prije 13 godina pokrenut projekt analize tla. Mi smo osmislili mjeru kontrola tla na obiteljskom gospodarstvu u cilju preporuke gnojidbe i postizanju visoko stabilnih prinosa u njihovoj proizvodnji. Vi danas kroz kontrolu tla upravljate u stvari sa vašim najvažnijim resursom, a to je poljoprivredno zemljište. Ako imate dovoljno kvalitetnih spoznaja, ako imate i preporuke znanstvenih institucija kako voditi taj proces, tada vi možete u stvari planirati konkurentnu proizvodnju. Ovaj pristup analize tla do danas je jedinstven u Hrvatskoj, a još uvijek rijedak i u Europi. Testiranjem tla točno se utvrđuju vrsta zasićenost i model daljnje gnojidbe. Na što se tlo analizira? Mi ga analiziramo na preko 40 komponenti, ali ono što je najvažnije za naše gledatelje, to su na mikro i makro elemente, odnosno kada želite napraviti preporuku gnojidbe, svaki proizvođač mora reći nekoliko stvari o svojoj proizvodnji i o datoj tabli na kojoj će se uzimati uzorak, a to je koji je usjev bio prije same kontrole tla, što želite postići, koji prinos očekujete ostvariti i na temelju bilance samih mikro i makro elemenata u tlu koji se dobivaju analizom tla i samo vrednovanje proizvodnje kroz iznošenje mikro i makro elemenata u konačnom prinosu, radi se bilanca unoševa gnojiva, točno se u stvari izračuna koja gnojiva morate unijeti u kojim količinama i bez problema, poštivajući ostale agrotehničke mjere, možete očekivati stabilne prinose na kraju godine. Danas je poljoprivredna proizvodnja jako rizična. Imate nestabilna tržišta, imate visoke kamate na inpute i u stvari imate vrlo složenu proizvodnju i svaki rizik u proizvodnji koji možete kontrolirati, ako ga svedete na minimum, vi u stvari ste doprinijeli stabilnosti vlastite proizvodnje i održivosti vlastitog obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva. Zato je bio veliki interes upravo za realizaciju ovoga projekta koji je na godišnjoj razini bio vrijedan oko 1 milijun kuna. Ovaj projekt se provodi s jedinicama lokalne samouprave koje sufinanciraju kontrolu tla uz županiju. Većina je poljoprivrednika zainteresirana za novu znanstvenu spoznaju, a prije 4 godine za to se odlučio i biljski poljoprivrednik Dani Varga, koji obrađuje 300 hektara zemlje, te se iznenadio kad je dobio rezultate analize svojega tla. Iznenadilo me da evo, na nekim tlima imamo recimo humusa 1,8%, a na drugima 7,28%. A oba dva tla smo na isti način i gnojili, tako da smo niz godina jednostavno rasipali gnojivo, trošili novce, a mogli smo puno uštediti. Od vašeg prvog analiziranja tla prošlo je već nekoliko godina. Dovoljno da možete možda usporedbu neku napraviti, prinosi tada, stanje tla i danas. Ima li napretka? Pa svakako da ima, zato što smo primijenili na nekim tlima i zelenu gnojidbu. A s druge strane, financijski efekat je velik. Znači, po hektaru 300 do 700 kuna vidimo da smo jednostavno uštedili, tako da nam je taj put i dalje u fokusu i u daljnjem razvoju našeg gospodarstva. Nakon nekog vremena analizu tla treba i ponoviti, na to vas upućuju i stručnjaci Odjela za poljoprivredu. Pred vama je skoro nova analiza. Da, zadnju smo radili 2014. Znači 2018. bi bilo uputno da se radi ponovno, no međutim imamo još dosta parcela gdje nismo radili, tako da uljeto kad bude aktuelno svakako ćemo se javiti ako bude sufinanciranje i nastaviti tu praksu. A to i jest smisao analize tla, veći prinosi, ušteda te zaštita okoliša. Kroz ove analize smo dobili stručnu pomoć i savjete od agronoma i savjetodavne službe, znači u kom smjeru da ide gnojidba. Tako da je to jednostavno pravi put i ako i u buduće budemo imali takovu pomoć, moći ćemo na viši nivo podići našu proizvodnju u budućnosti.
Inače, analiza tla unesena je čak i u obvezu korisnika koji imaju zakup u državno poljoprivredno zemljište kroz svake 4 godine, kako bi upravljali zemljištem po principu dobrog gospodara. Prijašnjih godina smo i preko 500 kila, recimo MPK 7-20-30 rasipali po njivi. Sad ove analize govore da je dovoljno negdje i 150, negdje 250, znači računica je jako velika kad znamo da je gnojivo jako skupo. Osječko-baranjski projekt analize tla doveo je do neočekivanih i pomalo bizarnih rješenja. Kako je slavonski kraj poznat po kiselosti tla, tražeći izlaz za to, došlo se do neobičnog rješenja u suradnji s tvornicom šećera. Da, karbokalki, odnosno sotorci i mulj koji su imali u našoj šećerani kao nus proizvod u tehnologiji proizvodnje šećera, kojim je stvarao problem na skladištu, je danas poboljšivač registriran i kao taka vrlo tražena sirovina u primjeni u samoj poljoprivredi, kako bi povećali pH vrijednost. Provedbom kalcizacije u stvari osiguravamo veću produktivnost i prirodnu plodnost naših tala, a što na kraju utječe na veći broj biljnih vrsta koji možete proizvoditi i gajiti na tim površinama, većom prosječnom proizvodnjom po jedinici površine i vrlo brzim povratom ove investicije. Naime, to je mjera koja se prepoznala i programu ruralnog razvoja u mjeri 4 i preporuka je i nas, Osječko-baranjske županije, ali svih znanstvenih institucija, da što kvalitetnije pripremimo naša tla, da kroz meliorativne radove kao što je kalcizacija, produbljivanje ili drenažom učinimo naša tla bogatija, produktivnijima i time našu proizvodnju konkurentnijom. Evo, to više nije otpad, to je sada sirovina koja se naplaćuje, ona je registrirana, certificirana, ima svoju deklaraciju i ona je danas poboljšivač priznat na tržištu Republike Hrvatske. Analizom tla postignute su nove spoznaje, te stvorena dragocjena baza podataka. I dok neke naprednije europske zemlje na bazi 5000 uzoraka donose mjere, Osječko-baranjska županija ima bazu od 40.000 uzoraka kvalitete tla, čime je pretekla sve srodne institucije u Europi.